neke druge stvari obavljati nego nervirati se, jer teško mi je prihvatiti ona naša lijepa vremena i ova vremena koja su po meni vrlo ružna u našoj košarci. Mogu pitati nešto ovako, čisto taj jedan osjećaj. Kad uđeš u dom Dražena Petrovića ili nekad u Jazine ili na Splitske gripe, na Baldekin i tako dalje, svakog igrača koji je obilježio neku etapu od tih sportskih kolektiva, ide reminiscencija, prisjećanje, tvoje osobno, kad odeš u dom Dražena Petrovića, kad pogledaš onaj svoj dres gore, je li slike prolaze, je li nešto osjećaš ili si totalno otupio svega toga pa sasvim ti je svejedno? Mislim, ne bi trebalo biti. Ne može se otupiti od onoga što smo prošli i što smo napravili. Teško da čovjek to može zaboraviti, a još manje otupiti. I to je i problem kad dođem tamo i kad vidim taj dres i ako još nekoga od naših mojih kolega sretnem, onda se počne vrtiti stara priča, onda je to teško. A vidite novu priču koja je daleko od one stare. I tu je tuga, jedna nezadovoljstvo i tako. Zašto se ne bi smjelo uspoređivati i komparirati košarkaško čudo 80. i početka 90. godina, kada je Cibona, konkretno hrvatska košarka, imala veliki zamah i danas kada smo na topografskoj karti, gdje je Hrvatska, kod Češke i tako dalje. Mislim, bez uvrede ikome. Pa, ne bi smjeli zaboraviti nikako legende koje su stvarale hrvatski šport, odnosno u ono vrijeme jugoslavensko, takva su bile vremena. Pa i danas, i današnje generacije, koje se pojavljivaju u košarci, nažalost, nema tako. Ima Rađa, Kukoč, ta generacija, ali poslije njih vrlo malo ima košarkaša koje možemo reći evo legende koja hoda i trebamo se pokloniti, nakloniti i zahvaliti. Tako da. Nažalost, tako su vremena. Ponavljam, došlo su do velikih razlika u ono vrijeme. U ono vrijeme, nažalost, moramo se vraćati. Bili smo jedna država, sad nas je 5 država, 6. Kad vidite vi, od one države imamo danas i u svim sportovima 5-6 jakih sportova i jakih kolektiva. I zamislite da se ponovo spoje, opet bi žarili u svijetu na svim, pogotovo u kolektivnim sportovima. Veliki stručnjaci s kojima sam radio kritizirali su nas i kad smo pobjeđivali. Nisu nam dozvolili da se opustimo. Ako se opustimo, gotovo. Ovdje nema povratka. Imate samo jedan put šansu. Izgubite, doviđenja, neko drugi upada. I tako je, kritika je uvijek dobra. Jasno, nije dobra onome koje sluša. Da. Ali, i prema kome je usmjerena. I kome je usmjerena, da. Ali taj na kraju izvuče pouku iz toga. I siguran sam. Jer sam bio ja taj koji su mene kritizirali u toj euforiji, pobjede. Ovo, rekao sam, kako sad? Ali kad sam sjeo, odmorio, je, pravo je bilo. Zato je Andro Knego bio na krovu Europe, a mnogi još će dan danas sanjati biti na krovu Europe. Nije to tako davno bilo. Andro, ono što je sad razlog zbog čega smo se našli. Hrvatska košarkaška reprezentacija dobila je novo vodstvo. Kad kažemo novo vodstvo, mislimo novog predsjednika. Ivan Šuker je tu. Dobila je i novo stručni savjet, ajde recimo taj stručni dio, koji je do sad manje bio prisutan. Vratili su se oni naši zlatni dečki, kažemo to tako. I Europsko prvenstvo koje je završilo iza nas, gdje smo malo participirali kao zemlja domaćin, malo smo čučnuli. Češka postala prevelik zalogaj za Hrvatsku, što je tragedija. Dobili smo priliku da ipak vidimo olimpijske igre u Riju. Ne kažem da će se to dogoditi, nadam se da hoće, ali novi taj sustav, odnosno koji nam je dao taj kuglica bubanj, okrenuo je opciju na grupe u koje smo upali, a to su dvije talijanske priče. Jedna je Hrvatska zajedno sa Italijom i Tunisom, druga je Grčka, Meksiko i Iran. Samo pobjednici ovih skupina igraju finale i pobjednik tog finala ide na olimpijske igre u Rio. Ajmo krenuti redoslijedom. Završilo je Europsko prvenstvo, otišao Perasović, ni bu ni ba. Ne znam, on je rekao nominalno da on preuzima veliki dio krivice, ali nismo čuli niti egzaktno, ja to više stvarno ne želim biti. S druge strane, u Košarkaškom savezu, evo, vrlo brzo će nam doći ove kvalifikacije, mi još nemamo izbornika. Ali, ja vjerujem da će se to se mora vrlo brzo riješiti. Ne možemo dozvoliti da imamo još jednu priliku da jedan pokušamo iskoristiti. Jasno, pitanje, Italija je teška, Torino je sportski grad, Italija će digniti Torino da navija za njih. Nastoja će iskoristiti da i oni odu na olimpijske igre.
Mi se tu moramo dobro spremiti. Ne znam kako je situacija sa igračima koji su još uvijek, još dugo vremena će biti igrati u, što ovi u Americi, što ovi po Europi. Da li ćemo biti kompletni u tom trenutku, jer mi tamo ne možemo otići, samo mi ćemo to riješiti tako jednostavno. Ma kakvi. Ja se sjećam, mi smo odlazili 76. na olimpijske igre u Montrealu. Išli smo u Škotsku. Isto tako, ma, nema problema, otići će Jugoslavija. Kakvi, ništa, nismo izgubili. Izgubili smo, propalo nam. Još jedna nam se situacija pojavila, to je bilo u Hamiltonu pred olimpijske igre. Mi smo sa Italijom u finalu, u poluvremenu smo gubili. Bili smo neriješeno, a trebali smo pobijediti 16 razlike da bi otišli na olimpijske igre. Pogledali smo se, dečki, ovo je jedina šansa da moramo pobijediti. Na kraju smo pobijedili 17 razlike, otišli smo. Kažem, ponavljam ovu prošlost. Jasno, naravno da nije jednostavno. Ali ne, čisto sumnjam da je Dino Menegin naivac. No, ma kakvi, Dino, moj prijatelj, napraviti da zato Italija to i govorim. Ide. Znam da si Androd jako dobar s Dino Meneginom. Dino nije istrčavao kad je trebao plaćati kotizacije da bi on sudjelovao na nekom natjecanju i tako dalje. Pa je on računao 4 miliona eura pologa, pa ćemo biti domaćini, pa ćemo... Nije se Italija žurila da se vrati na veliku scenu, ali ovo je velika prilika. Nisam siguran da su naivci. Izuzetno velika i kažem, napravit će sve da odu na olimpijske igre, jer je u Italiji isto košarka jako pala i oni tu košarku moraju podići kao što i mi moramo podići na njihov nivo koji je nekada bio. Sjećate se sigurno i gledatelji. Sigurno se sjećaju Italije, italijanskih klubova i tako dalje. Kako ne, kako ne. Ali dojam nećemo sad zaista nakon Češke i ovog evropskog prvenstva gdje smo čušnuli, što smo rekli, zaista više nemamo niti namjeru, niti koga podcijeniti, pa ni jedan Tunis, pa ni jedan Meksiko, ni jedan Iran. Jer definitivno košarka je apsolutno globalni sport uz nogomet, to je drugi sport svijeta. Ono što je važno, ipak po papiru, kad bi čovjek gledao, Grčka, Italija, Hrvatska, to su nekako reprezentacije koje bi se trebale boriti za taj prvu poziciju svoje grupe. Ajde, ako pretpostavimo da je Grčka prva ovdje, a mi prevarimo Dina Menegina i budemo prvi, s Grcima smo znali igrat, ali smo znali i gubit. Znali smo i gubit, pa evo, vidjelo se i na evropskom prvenstvu, gdje smo rekli, ma, nema problema s njima. Nema. Danas, ne smijemo, publikom, tako danas dalje, da. Nikoga ne smijemo podcijeniti. Nikoga. Svi su postali jaki, a mi nismo toliko jaki da možemo reći, ma ovi, danas ćemo se odmarati, igrat ćemo, doći nam 5 minuta pa ćemo mi to odraditi. Jasno. Nema više toga. 40 minuta se igra svaka utakmica i nemojmo gledati 3 utakmice naprijed. Kad god smo nešto prije, uvijek smo gubili, uvijek je došlo do nekih problema. Postalo, vidimo sada i rukometu što se sve događa. Reci mi samo, bili da si na mjestu Ivana Šukera, da si na mjestu Dina Rađe, predsjednika stručne komisije HKS-a, bili razgovarao sa Perasovićem i doslovno ga povukao za ruku i rekao vodi ovu reprezentaciju, ili misliš da imamo neko drugo rješenje? Pa ne znam, nemamo baš puno rješenja. Ja sam rekao za Perasovića da je on veliki radoholičar i to ga cijenim. Međutim, važno je koliko mu je i ekipa oko njega spremna, koliko mu prirede sve. I koliko on osjeća da ga oni prate. Koliko ga oni prate. I koliko igrači zdravi dođu i voljni, sa voljom i željom da odigraju. Jasno, teško je poslije napornih prvenstava doći i sa svježinom odigrati to. Ali mora se naći nešto, ipak je to reprezentacija Hrvatske. E sad...